Indeks HR jutros je izašao s člankom u kojem donosi priču da je u posljednjih 20 godina 40-ak zaposlenika Hrvatske narodne banke trgovalo vrijednosnim papirima banaka za čiji je nadzor nadležan upravo HNB. Naime, trebamo još vidjeti hoće li se u ovom slučaju oglasiti i strani regulatori, hoće li išta poduzeti Europska banka te Europsko nadzorno tijelo za banke. Postavlja se pitanje jesu li guverneri i njegovi zamjenici unutar HNB-a počinili kazneno djelo zlouporabe povlaštenih informacija i jesu li bili u sukobu interesa. Hrvatska narodna banka obavlja nadzor banaka, prikuplja i analizira njihova izvješća i prati njihovo poslovanje. Tako raspolažu onima što nije dostupno javnosti i na temelju toga mogu donositi odluke o trgovanju vrijednosnim papirima tih istih banaka. Iz HNB-a dužim priopćenjem naveli su da nema ničega spornog, niti kršenja ikakvog zakona, kako samo guvernera Borisa Vujčića, tako ni njegove zamjenice Sandre Švaljek. Oporbeni političari pak u Hrvatskom saboru s druge strane osudili su ponašanje HNB-ovih čelnika i pozivaju na njihove ostavke. Na to su ih pozvale zastupnice zeleno-lijevog bloka GLAS-a, dok je Marijana Puljak iz stranke Centar rekla da se u ovo moraju uključiti sve nadležne institucije, a svi sudionici odgovarati. Inače, Boris Vujčić, prema jednoj publikaciji The Financial Timesa, zove se The Banker, proglasilo ga je za godinu 2018. najboljim europskim i svjetskim guvernerom. Upravo se očekuje od Borisa Vujčića da će uvesti Hrvatsku u eurozonu, što bi se trebalo dogoditi početkom sljedeće godine.